Prigodom Dana državnosti, nadbiskup zagrebački kardinal Josip Bozanić prevodio je euharistijsko slavlje za domovinu u bogoslužnom prostoru blaženog Alojzija Stepinca. Osvrnuvši se na navješteno evanđelje, u svojoj propovjedi istaknuo da i u današnjem svijetu, među radosnim trenucima, postoje teškoće. One osobne i pojedinačne, ali i društvene naravi, koje se tiču raznih nesigurnosti, kao što su gospodarske nestabilnosti, pitanje rada i mogućnosti uzdržavanja obitelji, međunarodni odnosi, prirodne nepogode, briga o životnome okolišu, brojni oblici nasilja. Ali, dodao je kardinal Bozanić, nada u nebesku slavu i vjera u uskrsnuće daju snažan poticaj za sučeljavanje s teškoćama. Zato obnavljamo pouzdanje u Krista, prisutnoga u nama i među nama, koji je pobjedio smrt, koji nam svojom pobjedom na križu i u uskrsnuću otvara raj. Ta nam istina omogućuje da se oduševljeno zalažimo za dobro i borimo za pobjedu dobra. Kardinal je istaknuo i da okupljeni na misnom slavlju povjeravaju svoju molitvu za hrvatsku domovinu, sve hrvatske branitelje, prvog hrvatskog predsjednika dr. Franju Tuđmana, svetog papu Ivana Pavla II. I kardinala Angela Sodana. Ovogodišnji dan hrvatske državnosti ne možemo živjeti bez uočavanja onoga što se dogodilo tijekom protekle i ove godine. Pandemija, postpotresno razdoblje, izvanjske ratne okolnosti u Ukrajini utječu i na život naše države. I kao što treba njegovati odnos među ljudima, nešto se slično treba događati i među narodima i državama, pazeći da u njima ne bude zanemarena istina, dobrota, međusobno poštivanje, prijateljstvo i ljubav. Za ljubav prema svome narodu, za napredak društva, iznimno je važno njegovati istinitost, ljepotu i dobrotu u javnom govoru. Tako je potrebna i briga za govor o državi i briga za govor države. Inače se dopušta razaranje zajedništva, širenje nepovjerenja, slabljenje oslonaca i onemogućuje razvitak. U koncelebraciji su bili monsignor Giorgio Lingva, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, monsignor Jure Bogdan, vojni ordinari u Republici Hrvatskoj, ovogodišnji mladomisnici i okupljeni svećenici Zagrebačke nadbiskupije, a uz državni vrh, na misnom slavlju sudjelovali su hrvatski branitelji, ali i drugi vjernici, koji su na ovaj način željeli zahvaliti Bogu za samostalnu i slobodnu hrvatsku državu. Kao i svih ovih godina, od 1990. godine, svake godine smo na Svetoj misi za domovinu, držimo to vrlo važnim jer su svi simboli Hrvatske države za nas kao hrvatski narod vrlo, vrlo važni. I na samom početku, ali i tijekom domovinskog oslobodilačkog rata, brojni hrvatski branitelji su nosili krunicu. Ne kao modni dodatak, netko možda tko i nije vjerovao je stavio je krunicu iz čvrste vjere u Boga, da nam on donese sve ono što smo željeli. Željeli smo slobodu, željeli smo mir i to smo ostvarili evo na kraju domovinskog oslobodilačkog rata sa velikim žrtvama s kojih se danas također tijekom ove svete mise sjećamo, kao i svih onih umrlih, nestalih i nakon domovinskog oslobodilačkog rata. Domovina mi zaista puno znači. Ja domovinu imam i u srcu je nosim, rekao je Kranjčević. Zbog toga što domovinu imaju u srcu i što mislim danas na hrvatske branitelje koji su dali život za ovu zemlju i oni koji su u njoj bili ranjeni. Dakle, najveća motivacija su hrvatski branitelji i običan hrvatski čovjek
čovjek koji ima dušu. Uistinu, snažne riječi kardinala Bozanića govorio je o istini. Današnjem svijetu sve više nedostaje istina. A istina će nas jedina osloboditi. Dakle, govorimo istinu. To poručujem hrvatskom narodu, to poručujem naravno i sebi. Dan državnosti u Republici Hrvatskoj obilježava se u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine.